Božja volja, to svakoga zanima, jer u suprotno, ja mislim da bi život bio užasan. Suprotno od Božje volje bi bilo da jednostavno ovaj svijet je nastao, slučajno, i da se sve tako posložilo, slučajno, i da se ti slučajno nastao ili nastala, i jednostavno ništa nema smisla. Sve idem svojim tokom i u biti onaj koji je malo jači, koji je malo, ne znam što, snalaživiji, on će se bolje snaći i ničega nema smisla. Nema ono glavno što nas vuče. Okay. To bi bilo tužno. Ja vjerujem, Ivan 3.16, Bog je tako ljubio svijet da je poslao svoga sina, da niko ne propadne, da imamo život vječni. Ja vjerujem da je te Bog stvorio. Ja vjerujem da je te Bog stvorio iz ljubavi, da je On rekao tebi neka bude, ja te želim. Bez obzira na okolnost tvog začeća, Bog te htio. I onda ja također vjerujem da dobri Bog Otac je nas htio i ne samo da nas želi, da nas je htio, nego On ima plan za nas. Ali ja također vjerujem da Bog te ljubi, dao ti je slobodu i On ti govori onako, dijete moje, ja kao tvoj Otac nebeski koji zna sve i koji tebe zna bolje nego što ti samog sebe znaš, ja znam šta je najbolje za tebe i ne želim nametati to, nego ti nudim. I ako netko ne pogodi pod navodnike Božju volju, hoće li Bog onako te kazniti? Mislim da neće. Ali mislim, ja ću malo ovaj Don Damir na pamet sad na glas govori, mislim da Bog će više reći, pa dijete moje, koliko sam još bolje zamislio za tebe, ali još uvijek te ljubim. Jer vidimo u Bibliji, mnogi velikani su napravili gluposti, ali Bog ih ne napušta. Ne može se dogoditi, nema šanse da je bila Božja volja da David ubije dobrog prijatelja Uriju i da uzme njegovu ženu. Ma nema šanse da je to Božja volja. Ja znam da nije, jer Bog ga je grdno kaznio zbog toga, ali zanimljivo, Bog ga je nastavio blagoslivljati. Nemojte to zaboraviti. Zadnje vrijeme mi dolaze jako puno skrupuloznih ljudi. Od svih ljudi koji mi dolaze, s takvima je najteže. Meni ih najviše žao. Čak kad uzmem ekstreme, ima takvih momaka, onako nema savjest, 0 bodova. Subota večer, jedan dođe na ispit, čovjek kad se ispovjeda, hvali se, bila je dobro, kako ne. On meni ispovjeda grijehe, čovjek. Rekao, tebi žao? Pa, je, možeš misliti da mu je žao. Okay, to se zove laksna savjest. To je jedna ekstrema. Druga ekstrema je, to namire, prošli tjedan nisam se dovoljno nadala. Ja rekao, molim, kako znaš da se nisi dovoljno nadala? Pa eto, osjetila se. Mislim, ja gledam, ajme meni. Sitnice. I ti ljudi su jako opterećeni. Nema slobode. A Isus je došao da bi imali radost. Radost. Ok, pa ja želim malo o tome progovoriti večeras. Božja volja. I ovo bi trebalo svakoga zanimati, jer Bog zna šta je najbolje za nas sve i uvjeren sam da je On zamislio nešto za sve nas. Ok, samo neke sitnice iz Svetog pisma, puno iz Biblije ću ja uzeti večeras. Prvo, jako je važno činiti Božju volju. Jako je važno. Čitamo Matej 7.21. Kaže, neće u kraljevstvo nebesko ući svaki koji mi govori Gospodine, Gospodine, a ima takvi puno, nego onaj koji vrši volju Oca mojega. Ja želim ući u nebo. Isus je to izričito tako rekao. Nadalje on kaže, tko vrši volju Božju, on mi je brat i sestra i majka. Ja želim biti Isusov brat. Okay. Nadalje kaže Isus, jer siđo s neba ne da vršim svoju volju, nego volju onoga koji me posla. To je toliko važno da je Isus to uvrstio u molitvi Oče naš. Budi volja tvoja. To molimo svaki dan. Budi volja tvoja, kako na nebu,
tako i na zemlji. Ok. Dakle, jako važno. Ja znam da to svakoga zanima. Naprimjer, jel te Bog zove da budeš svećenik? Jel te zove da budeš časna sestra, drage djevojke? Ok? To naglašavam, djevojke, zato što imamo krizu. Ima, stvarno, Bogu hvala, momci u Hrvatskoj se odazivaju. Ima momci se odazivaju, Bogu hvala. Ali djevojke se štekaju. Okay. I to ne znači da Bog ne zove djevojke u časne sestre. Kako ne? 100%. Samo, cure, nemam pojma šta vam je. Okay. Bog poziva u brak. Možda Bog ima plan i koga ćeš vjenčati. Možda Bog želi da upišeš pojedini fakultet. Kako ne? Ja to vjerujem. Ja pitam maturante nekad, koji ćeš faks upisati? Ko ja znam? Navest ću 10 fakulteta, pa tamo gdje upanem. Užas. Pa čekaj, šta želiš? Ko ja znam? Uopće ne prijeđem na drugo pitanje, šta Bog želi za tebe? Mislim, to nema šta. On ne zna što hoće. Mislim, to je užas. Okay, ja mislim i vjerujem da Bog nas toliko voli, a voli ovaj svijet. Bog ga je stvorio i on želi da u ovom svijetu bude harmonija. Zato imamo farmaceute, zato imamo stomatologe, liječnike, stolare. Ima neki smjerova na filozofsko, ne znam šta bi rekao, no. Šalim se. Morao sam to reći. Okay. Da, i filozofe, i dobro, ja sam isto humanistički, ja sam isto filozof i teolog. Pa da, kako ne. I tako, difovce, kako ne. Trebamo difovce imati, ono. Dakle, uvjeren sam da Bog i tu ima volju za tebe. Ajmo još dublje. A gdje ćeš ići petak na večer, subotu na večer? S kim ćeš popiti kavu? Jel postoji tu Božja volja? Ja mislim da da. A šta kad uđeš u menzi? Stojiš u red. Meni 1, meni 2. Jel ima treći meni? Ne znam. Jel tu ima Božja? Pa znate šta? Možda. Znate zašto? Isus je rekao jednom da ni vlas neće ti spast s glave, ni ptica. Ne znam ko je na sparrow. Ja čitam Bibliju na engleskom, ona je sparrow. Kako se kaže sparrow? To ti je vrabac, pravo. Vrabac. Da vrabac ne padne, da Bog ne zna za to. Sve zna, sve. Ok. Pa ajdemo sad malo što je Božja volja i ono možda još važnije, kako je prepoznati. Ok. Želim se ograditi, jedan disclaimer ću odmah napraviti. Znate, na kraju onog maila, neki službeni mail, na kraju one mala slova koje niko ne čita. Ok. Sad morate me slušati ovdje, imam 2 disclaimera. Okay? Prvi disclaimer je, mislim da mnogi će se razočarati večeras, zato što očekujete točno neku molitvu, nešto moraš napraviti, da znaš točno šta treba. Ok, to se neće dogoditi večeras. Drugi disclaimer je ovaj, a to je, ja unaprijed se ograđujem ako slučajno, nenamjerno uđem u područje hereze, jer ovo je tako teška tema da mnogi dobronamjerni teolozi u povijest koji su se prvali s ovom temom su nenamjerno upali u krivovjerje. Okay? Ja ne želim završiti na inkviziciju, tamo na kongregaciji za nauk vjere, da dođemo odgovarati za ovo. Dakle, ja unaprijed se ograđujem ako slučajno nešto krivo kažem, što je protivno nauka crkve i tradicije naše crkve, i javno se pokoravam opomeni i nauk crkvi ovdje, na ovom području. Okay? Jer ovo je vrlo delikatno područje i mnogi su teolozi dobronamjerno išli u krivo. Okay? Ja ne želim to, ali može se to dogoditi, ali mislim da neće. Okay. Ispucao sam se sinoć na Savi, pa... Okay, prvo sam ja uvjeren da mi ne čujemo Boga u partikularnim stvarima, a to jest, na primjer, što Bog traži me, koji faks da upišem, brak, svećenstvo. Dakle, to su dosta partikularne stvari za moj život. Čak
o tome gdje ću ja ovo ljeto ljetovat. I to. Čak s kim ću ići, što ću činiti. Jer ja sam upoznao ljude, i katolici, ovaj vikend sam jednoga upoznao, koji u svakom koraku svog života nekako osluškuje. Ali ja mislim da mi falimo Boga u partikularnim stvarima jer nismo ostvarili Božju volju u općenitim stvarima. Ok? Ponovit ću tu rečenicu. Molim vas, upamtite to. Ne čujemo Boga u partikularnim stvarima jer nismo ostvarili Božju volju u općenitim stvarima. I Sveto pismo nam otkriva vrlo jasno da ima neke stvari koje su tako jasne Božja volja da to vrijedi za svakoga. Prvo ću vam to reći. Prvo, kaže, prvo Bog želi da se svi spasite. Svi. Prva Timotejeva. To je dobro i ugodno pred spasiteljem našim Bogom koji hoće da se svi ljudi spase. Ok, ja idem sad od vrlo općenito. I znate kako sam ja to napravio? Imam program biblijski, super mi je. Ukucam riječi i izbacim mi sve na ekranu. Ja sam ukucao, to je na engleskom naravno, the will of God. Super. Ja sam samo sjeo na stolici ovako. Okay? The will of God. Volja Božja. Drugo, u tom istom duhu, druga Petrova kaže, nego je strpljiv, Bog je strpljiv prema vama jer neće da tko propadne. Dakle, Božja je volja da ti s njim boraviš u nebo, da uđeš u nebo. To je Božja volja. To je broj 1. Nadalje, kaže, Isus Krist koji sam sebe dade za grijehe naše da nas istrgne iz sadašnjeg svijeta opakog kao šta je volja Boga i Oca našega. Šta je to? Da nas istrgne iz sadašnjeg svijeta opakog. Bog ne želi da uđeš u zlo. Bog ne želi da ti griješiš. I zato kad meni ljudi dođu, kogod je bio kod mene, primijetio si nešto. Ja neću, ako je pitanje između dobra i zla, uvijek ću ti, ako je pitanje između dva dobra, ja nikad nekome neću reći šta treba raditi. Nikad. Pomoću ja da ta osoba razlučuje. Ali ako ja vidim da je u zlo u pitanju, a nema šta razlučivaš koja je Božja volja, nemoj činiti zlo. Najgori su mi bračni parovi koji onako nakon 8. godine braka dođe i ona se zaljubila. I ona kaže, još želi ubaciti Boga u pit. Pa velčas, vi ne znate te osjećaje. Šta? Ja ne znam te osjećaje? Joj, on je tako drago mene sluša. To nije Božja volja. To ne može biti od Boga. A joj, mi molimo zajedno. Ta molitva Bog ne čuje, čovječe. Ja bi čak rekao da je nadaknut od Sotone. Dakle, grijeh ne može biti Božja volja. Nema šanse. Mislim, to je tako očito. Ja mislim da to ne treba objašnjavati, a da vi vidite kako to nekad treba objašnjavati, gdje ljudi misle da grijeh je Božji put. Nije. Ne može biti. Nemoguće. Zato ako ti razlučuješ nešto, prvo vidi je li to grijeh. Ako je grijeh, to Bog ne želi. Ok. Nadalje. Bog želi da svi vjerujemo. Ok. Ovo su vrlo općenite stvari. Kaže, ovo je volja onoga koji me posla, da nikoga od onih koji mi je dao ne izgubim, opet je pitanje spasenja, nego da ih uskrisim u posljednji dan. Da, to je volja Oca mojega. Da tko god vidi Sina i vjeruje u njega. Dakle, da vjerujemo. Ok, idemo dalje. Prva Solunjanima, gledajte ovo. U svemu zahvaljujte, jer to je za vas volja Božja. Tako jasno. Kad se zadnji put zahvalio Bogu? Kad si zadnji put kleknuo pred predsjednje i rekao, Isuse, hvala ti. Hvala za moj život. Hvala za mamu i tatu. Hvala za Damira. Ok, kad ste zadnji put se Bogu zahvalili? To je volja Oca. Znaš, dogodit će se, dođeš u nebo, on kaže, nisi vršio moju volju. Kako ne? Nisi se zahvalio. Nisi se zahvaljivo. Ok, ne možeš tu promašiti. Zahvala. Ok, idemo dalje. Opet, prva Solunjana 4, ovo mi je super. Ja uvijek kažem da mi je super. Ovo je stvarno super. Kaže, doista, ovo je volja Božja.
vaše posvećenje, crtica, da se uzdržavate od bludnost. To je dosta detaljno. Drugim riječima, danima što provodimo u moru, evo danas sam bio, baš sam danas imao jedan razgovor oko ove teme, i Pavao vrlo jasno pod nadahnuću Duha Svetog kaže, blud nije Božja volja. Zašto je ovo tako važno? Zato što Pavao je znao da mnogi ljudi će biti bit ću ošamučeni bludom. Jer je taj čin tako ugodan, tako mi kažu. I tako lako netko može se uvjeriti da je to dobro kad je pitanje blud, kad je sa ženom u sakramentalnom braku, što češće. I blud tako ljude okrene da oni čak to pretvore u dobro. Zato Pavao je rekao, ovo je volja Božja. Vaše posvećenje da se uzdržavate od bludnosti. I on ide dalje, da svatko od vas zna svoje tijelo posjedovati u svetosti i poštovanju, a ne u pohotnoj strasti kao pogani koji ne priznaju Boga, pa time ne prikraćivati i varati svoga brata. Jer Gospodin je osvetnik za sve to, kao što sam već rekao smo i posvjedoči smo. Bog nas doista nije pozvao na nečistoću, nego na svetost. Ova zadnja rečenica, Salonima, 1 Salonima 4:3-7, to kad sam bio na blagoslov na Savi, prije par godina, ja sam dijelio svima Biblije, Novi Zavjet, i uletim kod jedne, ona još je javila, želi blagoslov, ja kucam, nje nema, i ja se okrenem, ona otvori, jadna ta, Bog da nije, mislim, bolje da je, ali ona vidi moj kolar, ja nju vidim, ona si zna, mislim, momak od traga, ja rekao, javi se. I ona jadna, ne znala, don Damire, vratite se, evo, samo daj mi 3 minute. Mislim, da se obučete, da spremiš krevet. Ja rekao, pusti me. Ja mislim se, pusti me. Ne, ona, Bogu hvala, sve je izašlo na dobro, ona pozvala. Ona je jadan momak. Jeste ikad vidjeli psa? Kad zna da je, samo spusti glavu ovako, kad zna da je nešto krivo napravi. Evo, meni je došlo da ga zagrlim. Okay. Čak da ga zagrlim, meni njega tako bilo žao. Okay. I onda ja sam najkraću verziju dao i onda kažem ja njoj, i to svima radim, aj otvori Sveto pismo, samo otvori i daj mi, ja ću, evo, ti otvori, ja ću čitati. Pa gdje god moji oči padnu prvo, ja ću čitati. I ona otvori 1 Salonima 4. glava, 7. redak. Bog nas doista nije pozvao na nečistoću, nego na svetost. Bog. Ja odo ja. Ok. Ta cura je tjedan dana kasnije meni došla i samo snaga riječ Božje, čovječ, ona je došla i naravno rekla mi je, časni, neugodno mi, ispričavam se, momak i ja smo odmah išli na ispovjed. I odlučili smo tako živi. Ja kontam da sam ja išao džonom, da sam ja krenuo, od toga ništa. Jedan citat iz riječ Božja, kako je preobrazilo. Tako da to je sve dobro završilo, Bogu hvala i slava. Ok, druga stvar. Dakle, Božja volja je ne griješiti. Već sam to rekao. Iako Pavao posebno naglašava bludnost, posebno. Ivan 9:31 kaže, znamo da Bog grešnike ne uslišava, nego je li tko bogobojazan i vrši li njegovu volju, toga uslišava. Druge, opet, nemoj griješiti. Okay. Jer zašto? Često u tim razgovorima, kad ljudi se muče oko ovoga ili onoga, čini to ovo, onda ja malo zagrebem dublje, ja vidim, ti ljudi ustraju u grijeh, kako očekuješ Božju blagoslov? Ne može. Ok. Zadnja stvar, od ovih općenitih stvari, 1 Petrova 2:15, doista ovo je volja Božja, opet. Da čineći dobro, ušutkate neznanje bezumnika. Ok, ovdje imamo 2 stvari koje je volja Božja. Prvo, čini dobro
Ne može ne biti Božja volja, ne čini dobro, čekaj. Ok, činiti dobro mora biti volja Božja i ne može ne činiti dobro. Jesam ja spetljio svoj jezik, jesam. Uglavnom skužili ste me. Činiti dobro jest Božja volja. Ne možeš pogriješiti. Ne možeš. I ovdje je još jedna sitnica. Braniti vjeru. Kaže on, ovo je volja Božja, da čineći dobro ušutkate neznanje bezumnika. Da korite grešnika, da branite vjeru. Vidite kako neke stvari općenito isplivu. Ovo vrijedi za svakoga. Za svakoga. Ok. Još jednu sitnicu. I ovo smatram jako važnim. Ako pomno i pažljivo čitate Sveto pismo, nešto ćete primijetiti. Ima neke stvari koji se tiče Božje volje, kao da je Bog nešto zacrto i to se mora dogoditi i to hoće se dogoditi. Najjasnije se to vidi u Isusova smrt na križu. Negdje u spasinskom planu od početka, od kad je Adam pao, ovdje se nalazi na tanak led, kao da je Bog naumio Isusov dolazak i smrt na križu. Englesko-jezično područje teologija će reći the sovereign will of God, suverena volja Božja. To znači, ti se bori protiv toga koliko hoćeš, to će se dogoditi. Ok, to je vrlo jasno u pismu. Ok, problem je kad ti prepisuješ taj takozvani sovereign will of God, ta suverena volja Božja, u tvojim sitnim partikularnim stvarima, pa kad dijete pogine, kad neko pijano vozi i pogine, kad neka tragedija se dogodi, ljudska tragedija, ljudi viču, di si Bože? I ljudi isčitavaju u tim stvarima onu suverenu volju Božju, da je Bog to htio od početka, da je to Božja volja. Dakle, je li Božja volja domovinski rat bio? Ne može to biti Božja volja. Nema šanse. Je li bila Božja volja drugi svjetski rat i sve ono smrt i Auschwitz i ne znam što već, da katolik puca na katolika i ne znam što? Ma nema šanse. Mnogi katolici ovdje gube debatima sa ateistima. A gdje je tvoj Bog bio? Ako je sve Božja volja? Ok, Sveto pismo svjedoči vrlo jasno da postoji neke stvari koji su takozvana suverena volja Božja. Ne znamo sve o tome, ali vidimo Isusova smrt na križ, da je to zaista trebalo se dogoditi. I to vidimo. To vidimo kad Isus kaže, Oče moj, ako je moguće, neka mi moj ova čaša, ali ne kako ja hoću, nego kako hoćeš ti. Očito da je Bog Otac to htio. Možda najbolji primjer je Djela 4, 27-28, jučerašnje čitanje. Rote se uistinu u ovome gradu na svetog slugu tvoga Isusa koji pomaza. Rote se Herod i Poncije Pilat zajedno s narodima i pucima izraelskim da učine, pazite ovo, da učine što tvoja ruka i tvoja volja predodredi da se zbude. Drugim riječima, izgleda da Bog Otac od početka je predodredio Isusa Krista na križu. To je suverena Božja volja. Još jedan citat Efežana 1.11. U njemu u kome i nama predodređenima, pa po naumu onoga koji sve izvodi po odluci svoje volje, a dio pade. Dakle, Bog je neke stvari ipak zamislio. Ok, međutim, u Svetom pismu imamo kao da postoji druga Božja volja. Ne znam koji vokabular bi ja to koristio, jer ne može biti Bog podijeljen, jel? Ali ne mora to biti u kontradikciji. Postoji nešto što je Bog odredio i očito da je to Isusov dolazak i smrt. I to vidi u knjigu Postanak, gdje on se najavljuje kao u proročanstvu. I toliko proročanstava u Starom Zavjetu da će Isus doći. To je suverena Božja volja. Ali postoji još jedna volja Božja. To je takozvana volja u smislu njegove zapovjedi.
Na kraj krajeva, zašto bi Isus nama rekao nemojte činiti ovo, činite ovo? Jer imamo slobodu da činimo njegovu volju. Ali volja u smislu zapovjede. Ja ću, evo, na primjer, ovdje kaže, neće u kraljevstvo nebesko ući onaj koji mi govori gospodine, gospodine, nego onaj koji vrši volju oca mojega. Drugim riječima, ima oni koji neće vršiti ocu volju. To znači, ti sitne stvari u svakodnevnom životu nisu baš određeni od Boga. Mi imamo slobodu. Najbolji primjer je David, već sam ga spomenuo. Ubio je Uriju, uzeo Betšabu, njegovu ženu. Je li to bila Božja volja? Nema šanse. Ali je li suverena volja Božja se ostvarila unatoč tome? Itekako. Ja ću ići iz obiteljske situacije. Je li bila suverena volja Božja da bude drugi svjetski rat, da zahvati naše područje, da moj djed Stanko bude ubijen 1.1.44. u Bosanskoj Gračici? Mislim da nije. Bog ne može imati u volji da neko opali metak nekome u glavu. To je nemoguće. To ne može biti Božja volja. Je li on to dopustio u sklopu njegove suverene Božje? Je, sigurno očito da je dopustio, ali to nije njegova volja. Je li bila volja Božja da moj otac Mate odraste u teškom siromaštvu, bio gladan do 13. 14. godine? Nema šanse. I da ode, da napusti svoju zemlju iz progona i da radi u klaonici svinja 35 godina. Ja mislim da to nije baš bila partikularna Božja volja zapisana od vjekova za mog tatu. Mislim da nije. Dogodilo se tu puno zla. Međutim, ono što je suverena Božja volja, i molim vas ovo upamtite, u svjetlu neke tragedije, mnogi katolici, mnogi ljudi misle da je Bog to htio. Međutim, Bog ne može htjeti zlo. Mi svojom slobodom činimo zlo. Ali ono što ne smijemo zaboraviti, da usred naših pogrešaka i usred tragedija, da dobri Bog još uvijek može izvući dobro i da unatoč onom zlu koji se dogodilo našim pogreškama i pogrešama drugih, da njegova suverena Božja volja se ipak ostvari, a to jest da se spasiš. To upamtite. I zapravo postojanje ti dvije volje, ne znam koju riječ bi koristio, odgovara dubokoj mojoj čežnji. Jer ja ne mogu prihvatiti da Bog želi zlo. I mene tješi da kad se dogodi zlo, možda zlostavljanje u djetinjstvu, da kad se to dogodi da Bog to mrzi, Bog to ne želi i Bog će toga kazniti. Ali također odgovara dubokoj mojoj čežnji da unatoč tom zlu, da Bog će izvući dobra i da može izvući dobra iz toga. Najbolji primjer volim navesti iz mog života kad je moja kuća izgorila 79. godine, 78. 9. Izgorila do temelja. Sve smo izgubili. Sve. I onako smo bili siromašni tamo. To je 8 godina nakon što su moji starci došli iz domovine. Sve smo izgubili. Sve. Mama plakala, ja se sjećam kako je plakala. Ja nisam skužio dijete, slobodno, ja gledam vatru, meni zanimljivo, ja bacam nešto u vatri, onako. Znači. I onda moj tata je prodao, dobio neko osiguranje, pa prodao to, pa neki drugi došao izgradio. I moj tata je kupio kuću u novom dijelu, zapadni Toronto, zove se Toboko, još uvijek tamo živimo, moji roditelji zapravo. I sasvim slučajno tamo najbliža srednja katolička i lokalna župa su neki čudni svećenici Salozijanci, neki neobičan svetac Don Bosco, tako ja ušao u tu školu, tako i ja postao Salozijanac. Ja ne znam, to je meni savršen primjer kako jedno zlo koje se dogodi. Je li ta vatra bila Božja volja? Mislim da nije. Ali je li Bog izvukao dobro iz toga? Kako ne? A znate ko je kvaka? Rimljani 8.28. Bog surađuje sa svima na dobra, s onima koji ga ljube. I što su moji starci napravili nakon one tragedije? Smo molili Boga. Moj otac nije se ogorčio, ni nije očajavao, nego je još više molio, pa smo išli na misi, pa nismo preskakali nedjelje i tako. Dakle, ljubio je Gospodina i Bog surađuje s takvima na dobro.
na dobro. Čak kad njegova volja, u smislu njegova volja, njegovi zapovjedi se ne izvrše, čak kad mi zlo činimo, možemo se uvijek vratiti i s njim surađivati i ljubiti ga kako bi on s nama surađivao na dobro. To nemojte zaboraviti. Mnogi ljudi to zaboravljaju, pa očajavaju, pa viču, Bože, ti si ti bio, pa tebe nema. Kako si mogao dopustiti da neko ubije mog sina ili da se to dogodi? Ili ono, ne znam što već. A viš, postoji ona suverena Božja, ona njegova providonosna ruka koja te prati unatoč onom zlu. To je očito u Bibliji. To je očito u Bibliji. Ok. Dakle, moramo vjerovati i znati prvo da Bog ne želi da se tebi dogodi zlo. Nema šanse. Ali, kad se dogodi zlo, ljudskom pogreškom, tvojom pogreškom, zloupotrebe nečije slobode, Bog može izvesti sve na dobro. Evo ga. Ok. Sada, kako prepoznati Božju volju u partikularnim stvarima? Ono što Bog za tebe hoće. Ili on želi fakultet za tebe, ili želi da budeš zidar, ili kuhar, ili želiš da ideš utorkom ili srijedom kod Don Damira na vjeronauk i tako dalje. Okay? Ili preko ljeta na postirama. I tako. Prvo, pitaj. Pitaj. Kad ste zadnji put pitali? Kad ste zadnji put klekli pred Isusom i rekao, Isus, šta hoćeš od mene? I osluškuj. Okay? Ja ću svjedočiti, ja sam od svoje 16. godine molio jednu molitvu. Ja sam mislio da je imam, ali 10,000 kopija sam napravio, ali sam na mojim seminarima sve podijelio. Nijedna nije ostala, pa ću još napraviti pa vama podijeliti. To je molitva koju sam ja molio svaki dan gdje sam pitao Boga za njegovu volju za mene. Ja sam je počeo moliti sa 16 godina svaki dan. Okay? Dok nisam postao svećenik. Sa engleskog sam ja to preveo na hrvatski, jer ta molitva je tako meni pomogla. Pa ću ja to s vama podijeliti, ali nažalost ne mogu večerati. Ali pitaj, kaže Jakovljeva poslanica 1.5.6. Nedostaje li kome od vas mudrost, neka ište od Boga koji svima daje rado i bez negodovanja i daće mu se. Ali, super mi je u Bibliji kad ima ali neka ište s vjerom, bez ikakva kolebanja. Uzevši u obzir one druge stvari. Naprimjer, ljudi neki griješe, ustrajno griješe. Bože, šta ti tražiš od mene? Pa zašto bi on tebi uopće rekao? Ja ne bi ti ništa rekao. Pa da. Ok. Idemo dalje. Okay. Ovo je ključni citat. Ovo je citat nad citatima. Ovo je citat nad citatima nad citatima. Rimljani 12.1.2. Ok, ovo su upute kako prepoznati Božju volju u partikularnim stvarima. Svakodnevne stvari. Životni poziv i tako dalje. Rimljani 12.1.2. Pavao piše, zaklinjem vas ja, braćo, milosrđem Božjim, prikažite svoja tijela za žrtvu živu, svetu, Bogu milo, kao svoje duhovno bogoslužje. Ne suobličujte se ovome svijetu, nego se preobrazujte obnavljanjem svoje pameti da mognete razabirati što je volja Božja, što li je dobro, Bogu milo, savršeno. Drugim riječima, postoji volja Božja, postoji nešto što je Bogu milo i savršeno za tebe. Postoji. Da bi to znao, Pavao prvo kaže, prikažite tvoja tijela kao duhovno bogoslovlje. Druga stvar, nemoj suobličiti se ovome svijetu, nego preobrazuj obnavljanjem svoje pameti. Wow. Ok, to je to. Sad ću me klanjati, šalim se. Sad ću ja ovo tumačiti. Ovo je uvjetno obećanje. Pavao daje jedno uvjetno, kondicionalno obećanje. On kaže, ovo će biti ako radiš ovo. Dakle, ako ti želiš znati Božju volju i što je Bogu milo i savršeno i dobro, moraš raditi ovo. Okay? To ti ono ko roditelj kaže djetetu. Ako želiš ovo, moraš ovo. Uvjetno obećanje. Prvo,
Ok. Za razabiranje, osluškivanje i odlučivanje šta je Bogu milo i drago i savršeno i volja Božja za tebe, u biti Pavao prvo kaže da ti moraš prvo prikazati svoje tijelo kao duhovno bogoštovje. Kad kažem tijelo, misli se na cijelu osobu. I pitam sve vas, kome ili čime ili prema kome si ti suobličen? Pavao kaže, nemoj se suobličiti ovom svijetu, nego prikaži svoje tijelo. Sad, tijelo znači cijelo biće. Na primjer, ti hoćeš znati koji fakultet upisati ili koga trebaš oženiti ili uopće brak ili svećenstvo, ali uopće ne suobličuješ jedan dio svog tijela, ljudsko biće tvoje, prema Bogu. Ja te pitam, čime puniš svoj um? Što čitaš? Što gledaš? Što slušaš? Primijetit ćete, i ja ću vam odmah otkriti šta Pavao u biti kaže. Bog nije aparat gdje ja ubacim kovanicu i dobijem, nego dragi Bog želi da ti budeš sjedinjen s njim i da zapravo ti uopće nećeš biti opterećen voljom Božjom, nego ti ćeš tako biti sjedinjen Bogom da ćeš ti to vršiti. Nego znate koji je naš problem? Mi želimo ubaciti neku kovanicu da nam Bog kaže, ali ne želimo suobličiti svoj život Bogu. Pa si priuštimo neku glazbu ili neku literaturu ili neki dio našeg života i punimo svoj sa drugim stvarima, a u biti nismo sjedinjeni s Bogom. Zato Pavao kaže, prikažite se prvo. Kako govoriš? Kakva djela činiš? Dakle, Pavao prvo kaže, polako. Ako ti hoćeš znati šta je Bogu milo, prvo živi u skladu s njim. Prvo budi sjedinjen s njim. Uroni se u njegovo otajstvo cijelim svojim umom, cijelim svojim bićem. Kakve čežnje imaš? Kakve želje imaš? Mislim da je dobro da dam jedan primjer kad sam ja učio hrvatski jezik. Možda vi to ne vjerujete sada, ja sam bio jako opterećen jezikom. Ja kad sam došao, ja sam bio dosta, kao što znate, ja sam glagoljiv, ja volim pričati. Mene staviš ljudima, ja ću pričati. Jednostavno ja volim to. Onda sam prvi put u životu našao situaciju gdje ne mogu pričati jer ne znam jezik. Pa šta sam ja radio? Ja sam navečer smišljao konverzacije. Ja bi noć prije predvidio koga ću vidjeti, s kim ću biti, u kakvoj situaciji, pa sam predvidio o čemu bi ja mogao to pričati. Pa je bila utakmica Dinamo Hajduk, onda ja idem u Riječnik, nogomet, lopta, gol, pobjedio, dobar utakmica i tako dalje. Okay? I ona naglo razgovor ide u drugom smjeru. I tako. Ja sam smišljao konverzacije noć prije, pa deklenacije, konjugacije, kondicional, imenica, glagol, sve sam, ja sam sklapao rečenice. Bilo je užasno teško, ja sam bio jako opterećen, uvijek sam imao riječnik i blokić. Pisao je jako teško. Međutim, kad sam ja skužio gramatiku, kad sam ja se uronio u duh hrvatskog jezika, kao što sami vidite, sad mogu slobodno, a da ja uopće ne razmišljam o pravilima gramatike. Jednostavno sam se uronio u tome, sad to proizlazi iz mene. Ja vas sve pitam, je li to moguće glede Božje volje? To je ono što Pavao kaže. Bog nije aparat da ti samo pritisneš i dobiješ, aha, ti strojarstvo, ti farmacija. I zašto toliko Hrvata idu prema okultnim praksama? Jer želimo znati šta će biti. Bog tebi nikada neće otkriti što će biti, nego će ti otkriti kakav bi morao biti. Zato toliko Hrvata idu ovim čitanje iz dlana, tarot, karte, jer žele saznati što će biti. Pa žele i odriču se slobode tim putem i samo se uklope u ono što će i onako biti. Katastrofa. To je najveća idolatrija i to je najveći šamar koji može dati Bogu. Bog nikada i naši proroci
i oni koji imaju karizmu spoznaje. Evo, ja sam živio blisko s jednim 4-5 godina kojim je pratio taj Father Kelly. Nikada on meni nije rekao što ću ja biti. Uvijek mi je govorio kako moram živjeti. Koja razlika? Ali kad ti živiš kako Bog hoće, onda ćeš ti znat što Bog traži od tebe. Naš je problem. Mi želimo znati što Bog traži od nas, ali ne želimo živjeti kako On želi da živimo. Ne ide to tako. Zato Pavao prvo kaže, prikažite svoja tijela kao duhovno bogoštovlje. Uvjetno obećanje. Ako to radiš, onda ćeš znat. Naprosto ćeš znat. Znam da ste razočarani odgovorom. Na zašto? Jer ovim odgovorom Bog traži sve. On traži da ti misliš o dobrim stvarima, da ti misliš kao On. On traži da ti djeluješ na takav način, da govoriš na takav način i tako dalje. Koliko ljudi dođu meni, traže da molim se nad njima, da polažem ruke na njih, da dajem neku molitvu lijevo, desno, a ja krenem čačkat po njihovim životama. Živiš nevjenčano. Ne plaćaš radnike. Imaš problem napajaš se pornografijom. I čekaj, ti želiš da se ja molim, ma nemaš šanse da će ja molit na tobom. Je da te oslobodi od đavla, to da. Dakle, vidite šta Pavao govori? Prikažite svoja tijela kao duhovno bogoslužje. Kako bi mogli ondan razabrati što je Božja volja? Ok. Sada, ajmo se vratiti u menzi. Je li Bog ima volju da ti biraš meni jedan ili dva? Da ideš večeras na kavu s ovim ili s onim? U Vivas ili Ležero? Ja kad god dođem na ono raskoš, ja sam u krizi. Vivas, Ležero. Ok. Malo banaliziram, ali ima li Bog neku volju za svakodnevne stvari? Ja mislim da čak da, ali šta bi se dogodilo kad bi ja za svaku odluku koju ja činim, a još do spavanja učinit ću još 100 odluka. Kad idem dolje prema sakristiji, hoću li ići ovim putem ili onim putem? Hoću li ja uzeti ovu štolu i onu štolu? Ja imam 3 albe. 3 albe, ne 2. Ovu albu, onu albu ili onu. Ajme meni. Bože, ja bi poludio. I Bog ne želi da mi tako picajzlimo. Okay? Ne znam koju riječ, ne znam otkud mi ta riječ zapravo. Ne znam otkud mi ta riječ, ali zvuči kao da se uklapa u ovom kontekstu. Picajzlat. Sada, u Bibliji nećeš naći odgovor koga treba ženiti. Ne znam, možda se dogodi, otvori i otvoriš i Veronika. Veronika ili Elizabeta. I tako. Nećeš naći odgovor koji fakultet upisati u Svetom pismu. Otvoriš knjigu Postanka i Nova gradi brod, brodogradnja. Idemo. Ajde. To su ekstremni primjeri, ekstremni primjeri. Ali gledajte, ajmo se vratiti. Da ne odlutam. Nećeš naći odgovor tamo. Ali, ono što hoćeš naći, ako uzmeš Bibliju, nauk crkve, životopis svetaca, molitva, razmatranje riječi Božje, molitva, zazivanje Duha Svetoga. Znate što će se dogoditi? Nećeš naći odgovor koga treba ženiti u Bibliju. Ali, međutim, obnovit ćeš svoju pamet tako da si vođen Duhom Svetim, da ti činiš ispravne odluke, a da ti uopće ne razmišljaš o tome, jer si tako obnovio svoju pamet i suobličio svoj život Isusu Kristu, da Božja volja naprosto proizlazi iz tebe. To je cilj. I ako mislite da je to nemoguće, to nije istina, jer to su bili sveci. Oni su bili tako sjedinjeni, oni su bili tako su obnovili svoj prema pismu, prema razmatranju riječi, životopis svetaca, nauk crkve, da naprosto oni su bez opterećenja, bez razmišljanja čak, vršili volju Božju.
I to radosno i spontano. Za tim čezite. I to je ono što Pavao govori u Rimljani 12:1-2. Prikažite svoja tijela kao duhovno bogoslužje. Onda ćete moći razabrati šta je Božja volja. Ja imam dojam da mi preskačemo to, mi želimo Božju volju, a ne, Bože, ne mogu ja prikazati svoje tijelo. Polako. Ne ide to tako. To tak ne ide. Ja čitam životopis svetaca sa takvom radošću i lakoćom. Bilo je patnje, ali sa radošću Isus kaže, vršiti volju Oca moga je za mene hrana. Pazite, hrana, to je slika, bez hrane ne može živjeti. Za tim moramo čeznuti. Ok, kako ćeš znati? Okay. Ovdje bi posebno naglasio Duha Svetoga. Evo, sad smo u vazmeno vrijeme, molim vas, zazivajte Duha Svetoga svaki dan. Ja ne kažem da će se dogoditi neki duhovno onako prosvjete, možda i da, ali sam uvjeren, ja sam tako vjerujem u to, da kad zoveš Duha Svetoga on dođe, možda tiho dođe, možda ekstravagantno dođe, ko na dan Pedesetnice, ali dođe. I zato važno je zazivati Duha Svetoga svaki dan koji će obnoviti tvoj suzdržavati od grijeha i tako dalje i nećeš ni primijetiti, vrši se volja Božja. Okay. I kako ćeš znati? Plodovi. Galačanima 5. Ne znam koji redak, ali je Galačanima 5 100%. Sad tražim taj citat i gubim vrijeme dok te ne nađem. Samo malo. Evo ga. Bilo je na onoj prvoj stranici, ja krenuo listat. Okay. Galačanima 5, 22, 23. Plod je pak duha, ljubav, radost, mir, velikodušnost, uslužnost, dobrota, vjernost, blagost, uzdržljivost. Ok, ali ljubav, radost i mir su na prvom mjestu. Ovako. Jeste primijetili kako su ateisti nekad sretniji od nas? Nekad su sretniji. Znate zašto? Ja znam zašto. Zato što ateisti a priori su isključili Boga. Dakle, Boga nema. I onda taj ateist, se oslanja na jedino što on ima i nemojte misliti da ga Bog ne ljubi. Kako ga neće ljubiti kad ga je stvorio dijete Božje? Samo on nije svjestan toga, a Bog ga ljubi i dao je njemu, ateistu, isto kao nama, a to je otkrivanje Božju volju prirodnim razumom. Ja naiđem na toliko katolika koji traže znak, Božji glas. Damire. Ne ide to tako. Ateisti, one mrvice koje imaju, oni se nahrane. A to je, šta ti misliš, oni nemaju plodove Duha Svetoga? Šta mi da Bog ih ne ljubi, da Bog ih njima ne objavljuje kroz prirodne stvari, kao, na primjer, mir i radost. Čežnje. Ono što voliš. Najjači su mi momci kad se obrate, naglo se obrate, dođu i sjedi i nervozan, onako, daj mi moram stvarno, i rekao, reci šta je? Pa, ja mislim da Bog hoće da ja budem svećenik. Ja rekao, jel? I rekao, pa bio sam na nekom seminari i otkrio sam da Bog postoji i tako i sad moram mu služiti, sad ja moram biti svećenik. I rekao, jel? Ja rekao, prijatelj, jedno pitan, jel ti želiš biti svećenik? Pa, znate šta, jednu djevojku, tako je dobra i mi odam i ja ne želim biti svećenik. Prijatelj, ti nemoj biti svećenik, molim te. Ok? Nemoj biti svećenik. Ne, ti ne. I ako ti želiš, mi te ne želimo. Ok? Šta, mislim da to nisam rekao nekim momcima. Treba, cijeli popis momaka imamo, koji su došli, sad su sretni u braku, krštavo sam i djecu već. A napeti, mora biti svećenik. On rekao, patnja. Čak uđe u samostan, ne izdrži 2 tjedna. Aj malo razmišljajte što želiš. Jel ti misliš da Bog ne želi ono što ti želiš? Ma ko ti je dao onu čežnju u srcu? Augustin o tome piše nego dragi Bog. Pitaj se, što želiš? Pa nije Bog protiv tebe. Ko je tebi dao onu čežnju?
Ja razgovaram s nekim osmašima ispovjedi. Ja nakon ispovjedi uvijek pitam, ti što želiš? I nevjerojatno osmašica je, pa znate, časni, otkad sam mala, htjelim biti liječnica. Pa kako znaš? Pa ne znam. Točno, bravo djevo, ja se pomolim. Evo, Bože dragi, daj, izli svoga duha na nju, ljubav da može... Šta to dijete ne zna? Jo mislite, to dijete ne zna. Otkud ta čežnja? Otkud ta čežnja da moj brat je baš htio ići u egzaktne znanosti, strojarstvo, ne znam što već, geodezije, a ja u svećenike. A ista majka nas je odgojila i hranila i govorila da Bog da sva trojica idete u svećenike. Nemojte mi nikako, znaš, svećenik. Ali ne. I ja kad sam bio klinac i gledam svećenik za oltarom, meni srce kuca, a moja braća se tuku tamo. Čežnja. Što želiš? Ne znaš. Znaš zašto? Jer si se tako napojio smećem oko sebe. Jer si se tako suobličio ovim svijetom i tako od elektronike do ekrana da čovječe više ne znaš ni osluknit što želiš. To je problem. Daj, odvoji se malo. Oslukni. Bog je ugradio čežnju u tvom srcu za nečim. I ja vam kažem da većina ljudi bi mogli razabrati Božju volju samo da se zaustave na svojim čežnjama. Samo to. Ja sam išao u suprotnom smjeru. Ja sam tako osjetio svećenstvo, ja sam mislio da je to nemoguće, pa bi prohodao s ovom, pa onom, pa jedna će me sigurno. Ja sam stvarno takav bio. Ja sjećam, ja idem van, ja s njom i mi sjedimo u nekom kafiću u gradu i ja ugledam tamo na jedna ulica u downtown, u centru grada Toronto, i vidim katoličku crkvu, ja samo gledam u crkvu. Rekao je, šta radi? Samo gledam crkvu. Znaš, ili ja bi petak večer, Salesijanci imali večernju molitvu u 7 sati i ona je imala auto, ja nisam imala auto, i sad ja bi morao trčati doma oko 3 km, ali ja kažem, znaš šta, ja sam tu na ovo raskrižje, šta radiš tamo? Stid mi reći da sam bio na molitvu kod Salesijanaca, a idem na spoj s djevojkom. I vidim, nije to, pa druga, pa ja vidim, ja bježim od nečega. Moja čežnja govori, ja želim biti svećenik. Ne mogu ja bježati od toga. Ja ću vam iskreno reći, moja čežnja me dovela u svećenstvo. Ništa drugo. Daj, osluhnite malo svoje čežnje, čovječe. Ja uvijek pitam, kad mi neko dođe, što ti želiš? Pa ja želim šta Bog, ok, šta ti želiš? Pa ono što Bog želi. Ne, šta ti želiš? Pa znate, uvijek sam volila jezike. Tu smo. Vrlo jednostavno. Ok, plodove, radost, mir. Ja sam mislio kad uđem u samostan da je gotovo. Onaj dan kad sam ušao u samostan, ja se probudio onak. Drugi dan, treći dan, već 25 godina sam u 24. I super mi je. Spavam sam. Ali mi je super. Jer vjerujem da je to partikularna Božja volja za mene i super mi je i ja garantiram da sam ja najsretnija osoba u ovoj crkvi. Ja se ponosim time. Jer sam pogodio. Jer sam uvjeren da sam pogodio. Jer sam sretan. Sretan sam. Radostan sam. Super mi je. I ovaj momci kad bi znali kako je dobro. Svi provali kroz naše vrata. Ok, ali ipak neka sitnica na kraju. I s tim smo i gotovi. Dakle, molitva. Posebno Duhu Svetom. Izbjegavati grijeh. Pitaj 5 ljudi koji te vole. Znate šta? Pitaj se za znak. Pitajte za znak. Zašto ne? Kažete, Bože, daj mi znak. I duhovnik. Nek vas duhovnik vodi. Posebno u velikim stvarima. Brak, fakultet. Iznesite sve. I znači šta ću vam reći? Napravite odluku. Zadnje vrijeme niko ne želi praviti odluku, tako smo proračunati, želimo sve znati unaprijed i to tako ne ide. Ja zadnje vrijeme super savjete dajem, samo kažem, moli devetnicu Josipu i 9. dan čini odluku i javi mi se, ako ne radiš odluku, nemoj mi se više nikad javiti. Molim, tako kažem ljudima, jer ne znam više s ljudima šta bi im rekao više.
Rekao, ako ne napraviš odluku, nemoj mi se javiti. Kad napraviš odluku, javi mi se. Znate koliko ljudi mi se jave? Evo časni, evo, zaručili smo se. Evo časni, izabrao sam tvoj svaka ti čast, prijatelju. I znate što ću vam reći? Bog će tebe blagosloviti. Naše promišljanje ima takvu krivu sliku Boga. Koliko starozavjetni velikani su pravili krive odluke, Bog ih je kaznio, ali nije im uskratio svoj blagoslov. Ok. Wow.